Demokrati i Hrvatski laburisti prozvali su HDZ, gradonačelnika Milana Bandića i SDP, da su nedonošenjem zakona o obnovi Zagreba pokazali nebrigu za građane. Pozvali su birače da ne vjeruju obećanjima o oporavku gospodarstva i da glasaju za one koji će se brinuti za radnika. Nabrijavanje toga da ćemo na jesen imati bolju situaciju nego što je sada je laž. Laž koji vam serviraju i crni, i crveni, i plavi, i žuti, i bijeli, a mi odavde poručujemo da smo mi koalicija koja ćemo uvijek reći ono što nas čeka i za to dati svoje predloge i svoja rješenja.